Poštovani gledatelji, dobar večer. Evo nas u još jednom pres klubu. Zanimljiv tjedan, Sabor se raspušta, kreće kampanja i počinje velika utrka. Veliki pozdrav gostima u studiju. Profesor Jurčević, poštovanje, dobrodošli. Dobar večer vama i svim gledateljima. Doktor Andrija Hebrang. Dobar večer. I Ivica Marijači, čujemo se u Zadru. Čujemo se, dobra večer. Sjajno. Prije ovoga niza pitanja koje sam pripremio, informacija koja je jučer došla, pa evo profesora Jurčevića da nam iz prve ruke da par detalja. Domovinski pokret je podignuo kaznenu prijavu protiv Andreja Plenkovića zbog migrantske politike. Kao što danas nagađaju svi portali, to je kraj svih analiza mogućih u nekoj suradnji. Zašto kaznena prijava, o čemu se točno radi? Pa evo, u Hrvatskoj se sve brzo zaboravlja, pa valja podsjetiti da je Domovinski pokret mjesecima, bilo dopisima vladi ili javnim istupima, upozoravao što znači ta migracijska politika na temelju, dakle, i logike, a pogotovo onoga što se događalo u Europi od Švedske pa naniže. Međutim, uopće nije bilo nikakvog razumijevanja da se nešto promijeni, a radi se zaista o najtežem kršenju cijelog niza i hrvatskih zakona koji se odnose na samu granicu, ali isto tako kršenja zakona o državnim službenicima, kršenja ustavnih odredbi i čini mi se 29 evropskih odredbi koje se odnose također na ovu problematiku. Dakle, tu kaznenu prijavu pripremalo je nekoliko vrsnih pravnih stručnjaka i nas drugih koji se bave tom temom. Tako da je ona toliko utemeljena kad je pročitate i svatko će ona biti dostupna. Dakle, radi se o tome da ne samo što se krši teško hrvatski zakon, nego se i policija prisiljava da krši zakone. To znači da se praktično u Hrvatsku masovno i sve masovnije ulazi kako god ko hoće, više tisuća, s time da je... Koja je statistika? Službenim podacima lani je 68.500 ušlo takvih migranata koji dolaze bez ikakvih identifikacijskih dokumenata, ništa im se ne uzima od otisaka prstiju, dakle mi uopće ne znamo njihov identitet, nego oni govore imena koja hoće. Daje im se ta takozvana dozvola, odnosno azil na 8 dana, pa onda nakon toga oni zapravo moraju napuštati Hrvatsku. Većina najvjerovatnije odlazi u zapadne zemlje i ono što isto teško opterećuje i hrvatski proračun, a to je da mi njih moramo primati nazad ukoliko da, je li to što je sa tim noćnim avionima koji je navodno stječu na Poljsku? Dakle, prema opet podacima koje smo prikupili, najmanje 3000 takvih je vraćeno iz Njemačke, Austrije, Švicarske i drugih zemalja. To su najsuspektniji ili? Ne, dakle, one kada ih valjda tamo identificira, lociraju, oni se vraćaju i to je tako uređeno regulativom. Zašto u Hrvatsku? Zato što su ovdje prvi puta registrirani. S druge strane, upisani su. Dakle, kad netko ulazi u Hrvatsku... Moje informacije, oni su upisani kao da žele ostati... Evo malo, Ivica, čućemo, samo čas. Kad se nekome daje azil, zna se točno kakvi su međunarodni propisi, dakle on se mora identificirati i tako dalje, može čak preći na to mjesto u granicu, ali ako je ugrožen u toj zemlji iz koje ulazi u Hrvatsku. Prema tome oni ulaze iz Hrvatske, iz Srbije, Bosne, Hercegovine i Crne Gore uglavnom i tamo oni uopće nisu ugroženi. Dakle, trebalo bi ih odvraćati i vraćati nazad u tu zemlju. Drugi problem je što mi zaista ne znamo odakle su oni. Oni se sami predstavljaju da su, ne znam, iz Afrike, Azije, nabraju zemlje koje hoće. Tako da, sad druga stvar je što se za takve koji ilegalno pređu granicu postoje kazne koje su negdje i približno oko 1000, sežu do nešto manje od 1400 eura. Pa onda ako izračunamo koliko je hrvatski državni proračun oštećen, što nitko od njih... Kako ćete naplatiti ako nema novaca? Ne, svi oni, to je zanimljivo. Dakle, svi oni su novčano dobro potkovani, imaju mobitele i opremljene su za ovakav put. Radi se o sigurnosnoj ugrozi Hrvatske, budući su to ljudi u naponu snage. Kad se gledaju te kolone u kretanju, tvrde opet stručnjaci da je to zapravo uvježbana vojna postrojba koja se teče. Dakle, digli se kaznenu prijavu zbog kršenja ustava. Kršenja ustava, zakona i jednog niza evropskih odredbi koje se odnose na prelazak granice. Drugo,
Isto tako, potiču se, zapravo na taj način što se niko od njih ne kažnjava, potiče se nove ilegalne ulaske u Hrvatsku. Da, naravno. Dakle, i ovi, ako ih slučajno odu preko u Bosnu i Hercegovinu, dakle, ili ako se neke vrati, dakle, potiče ih se da ponovno ulaze. Prema tome, na niz načina je ta kaznena prijava utemeljena, ali naglašavam u dobroj vjeri, kako bi se reklo, i sa dobrim namjerama, Domovinski pokret je mjesecima, dakle, slao dopise vladi. Je, upozoravali javno. Upozoravali javno, međutim, nikakvog odjeka nije bilo. Danas je barem jasno svima, kad gledamo Švedsku, Njemačku i to se spušta sada sa sjevera prema Hrvatskoj, dakle, kolike su sigurnosne i svake druge ugroze, to je detaljno, dakle... A dobro, zašto po vama to elaborirano? Plenković radi? Pa to je, dakle, najvažnije je da je to protuzakonito, jel? I s time se ugrožava sigurnost ne samo Hrvatska, nego ugrožava se sigurnost i krše se propisi Europske unije. Dakle, deseci i deseci tisuća dolaze bez kontrole, ne zna se ko su i što su, s time da se potiče također i nove koji dolazi i znademo da se sve veća koncentracija je i kad se radi o ovom pravcu, dakle, od Grčke pa do BiH. Drugo, otvaraju se i Hrvatska će se pretvoriti u jedan veliki hotspot logor, što je počelo tamo sa logorom u Krnjaku. Isto tako država Bosna i Hercegovina u samu hrvatsku granicu ima takav, nazovimo, izbjeglički logor. I prema tome, dakle, cijeli je niz zakonskih, ali i sigurnosnih i drugih razloga zašto se mora to zaustaviti. Ključni čovjek je nedvojbeno Andrej Plenković, koji sa određenom skupinom moćnih osoba, očigledno, u Europskoj uniji, dakle, krši i europske zakone, europske sigurnosne i druge, i druge interese. Dakle, najodgovornija je osoba, a s druge strane, dakle, sa svojom diktaturom, možemo to otvoreno reći, to je svakom jasno u Hrvatskoj, dakle, prisiljava i u resornom ministarstvu tu cijelu hijerarhiju do policajaca koje netko može za godinu, dvije, ili kad se promijeni vlast, može ih procesuirati zbog toga što su državni službenici dužni kad znaju da im neko nadređeni zapovjeda da krše hrvatski zakon ili da krše zakone. Oni su to dužni, točno je propisana procedura kako reagira, dakle, upozoriti. Da, kakvi smo se perverzija nagledali, ne bi čudo da im sudi za 50 godina. Dakle, na to treba upozoriti, dakle, i državne službenike, pogotovo hrvatske policajce, koji, dakle, slušaju zapovjed, a izlažu sebe riziku da ih neko može zbog toga procesuirati. Profesor Hebron, što napraviti? Sad bi vam ljevica rekla da šta da tenkove pošaljemo na granicu. Naime, nitko nije riješio taj problem, pa neće ni Hrvatske. Migranti ulaze u niz zemalja, ne u ovom broju, to je istina, i sve se države suprotstavljaju kako god znaju, ogradama, policijom, vojskom, osim Hrvatske. Pa puna podrška ovoj inicijativi. Ja sam se na njoj opekao u prvom tjednu početka tih ilegalnih migracija. Svi ih zovu ilegalni migranti. Ako je ilegalna, nema šta raditi u Hrvatskoj. Dakle, u to vrijeme me naša predsjednica, tadašnja gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, imenovala svojim povjerenikom za migrante. I mi smo odmah prvi dan kad su počeli kotovarnika, one strašne kolone, otišli dole. Ja sam još zamolio i tadašnjeg načelnika stožera oružanih snaga Hrvatske vojske da ide s nama, da objasni predsjednici kakve mogućnosti vojska ima da bez pucanja u ljude zaustavi te migrante. Imali smo jedan prekrasan sastanak dole kojeg je minirao tadašnji SDP-ov, odnosno Milanovićev ministar unutarnjih poslova Ranković, kako ga neki zovu. Jeli? I kako je to završilo? Ja sam idući dan na HRT-u, i to je bio moj zadnji nastup na HRT-u, naravno, bio pozvan na otvoreno i onda sam otvoreno rekao treba podnijeti kaznenu prijavu protiv premijera Milanovića jer krši Ustav Republike Hrvatske i Zakon o zaštiti državnih granica. Na mene se hrvatska ljevica, a to je 90% birača, nažalost, obrušilo kao kopci. Onda sam, naravno, obrušila se prvo i moja stranka HDZ tadašnji, to više nije bio Tuđmanov HDZ nego Plenkovićev. I onda sam ja vidio da sam ja postao spona između predsjednice i HDZ-a, to ja neću raditi i zato sam se povukao. I više nikad nisam o tome javno ništa progovorio. U čemu je problem? Problem je, naravno, u svjetonazoru te lijevo-liberalne opcije koja je preplavila svojom terorističkom politikom, jer je to politika nametanja svojih stavova kroz medije, kroz obrazovne programe, zapravo je pokorila taj narod koji će progledati jednog dana, ali do onda će ovdje biti Azija, a ne Afrika, a ne Europa.
Dakle, što krši onaj koji neće zaustaviti migrante na granici? Prvo, krši Ustav Republike Hrvatske koji u članku 2 kaže da je Hrvatska suverena država i da suverenitet pokriva njezino kopno i njezina mora. Dakle, njezino more i njezine otoke. Drugo, u članku 7 Ustava, kad se govori o oružanim snagama, izrijekom piše da služe za zaštitu hrvatskog suvereniteta. Suverenitet, prije svega, državni su njegove granice. Onda na temelju tog ustava smo još onda, dok je državu vodilo suverenistički HDZ, smo napravili zakon o zaštiti državne granice i tamo smo izrijekom napisali u članku 3 da hrvatska policija štiti granice hrvatske države svim dopuštenim sredstvima, da nadzor u članku 3 se točno izrijekom navodi da se zaštita odnosi i na ilegalne migracije. Dakle, članak 3 je dovoljan da se pravosudnim putem poništi sadašnji način čuvanja granica. Izrijekom piše da se štiti od ilegalnih migranata. To piše u Zakonu o zaštiti državne granice. I još bih spomenuo samo članak 5 tog zakona, koji također izrijekom kaže da u slučajevima posebnih opasnosti kao što je ova, ministar unutarnjih poslova može pozvati oružane snage da pomognu čuvanju hrvatske granice. Toga se Plenković boji. Dobro, zašto oni to ne rade? Dakle, prvo pitanje koje publika ne razumije. Onda ja bih morao sad objašnjavati od Šoroša, koji je mrzitelj katoličanstva i hoće dovesti muslimane u Europu. Sad bi morao početi od odgoja Andreja Plenkovića i Milanovića u njihovim jugoslavenskim obiteljima. Dakle, to bi trajalo cijelu ovu emisiju. A učinak ne bi bio nikakav, jer školski programi i mediji govore drugačije. To je globalistički, možda stavimo, to je važno pitanje. Da, ljude zbunjuje. Dakle, to je svjetska globalistička agenda gdje takozvanom mobilnošću i radne snage, inače ne samo migranata, dakle, toliko izmiješaju, čupaju ljude iz korijena, premještaju ih. Čak u obrazovnom smislu Bolonja stimulira da već na vrijeme studija, ne znam, jedan semestar ste u Hrvatskoj, drugi u Njemačkoj, drugi u Grčkoj. Isto tako, već u Americi je to razvijeno, dakle, ukoliko ste profesor na sveučilištu, poželjno je, odnosno štetno je ako duže od 5 godina budete na sveučilištu, nego vas premjeste u neki drugi grad i tako dalje, tako da se vi ne možete vezati za prostor i ambijent i na neki način nemate pravo nešto zahtijevati. Dakle, dotle ide ta transhumanistička, globalistička ideologija. Ljudi razumiju da imamo zakonsko uvjete. Liberalna politika ima za cilj uništiti granice, obitelj, vjeru, ljudsko dostojanstvo i spol. Ovo se izvrsno uklapa u tu agendu. I naravno da je ta cijela lijevo-liberalna politika pripremila narod za to na način da se ne reagira. Pa kad je gospođa Merkel rekla mi možemo, a gospođa Kolinda Grabar-Kitarović je odmah na početku migracija rekla gospođa Merkel je pogriješila, napalo je sve živo. Ja sam joj onda rekao, od sad ti više ne vladaš sama sa sobom, od sad moraš slušati te lijeve liberale, inače će te srušiti prije nego čvrsto sjedneš u svoju predsjedničku fotelju. Znači, problem je puno širi. Ovo je samo jedan simptom teške bolesti koja nagriza zapadnu civilizaciju. Niko nije protiv uvoza radne snage. To svi trebaju. Ali suverena država sama bira koga će uvesti. Po kvalifikacijama. Pa ako hoćete po porijeklu, pa ako hoćete po svjetonazoru, pa ako hoćete po vjerskim svojim uvjerenjima. Ne, to je sve jasno, da. Zašto mi ljudima jedino nije jasno zašto Božinović i Plenković puštaju za 60-70 tisuća ljudi. Pa to je vojska, pravo. Ne puštaju zato što je narod odabrao one koji drugačije misle od ove naše suverenističke politike. Narod ih je odabrao, pa nisu oni došli oktroirani tamo ili... Ne, znamo, nisu oni narodu rekli da će pustiti 70.000 ljudi za svoj mandat. To nisu rekli. Ali sad kad su vidjeli da ih pušta, imaju prilike na popravni ispit koji slijedi evo za par tjedana. Pa imaju, da. Zato... Narod neće nikad položiti taj popravni ispit. Ne, ali dobro mu je objasnjen zašto oni to radi. Jer vi svi objašnjavate razloge kršenja ustava. To ljudi razumiju. Ko da objasnju? Niko ne razumije. ART, barem mi, evo, ajmo mi onda.
onda. Ne? Mi objašnjavamo, ali to je jedan promil. Znam. To je ovo što je rekao Andrija, to je cijela globalistička agenda gdje su te migracije, iskorjenjivanje čovjeka iz ambijenta. Dakle, čovjek je biće koje je silno identitetski na drugi način vezano, a onda je time lakše i sve ovo što je Andrija rekao. Dakle, s time da djeca, jedina stvar gdje maloljetna djeca imaju pravo, dakle, hormonski, pa onda i operativno mijenja spol i tako, dakle, katastrofe. I onda kad čovjeka iskorijenite, selite ga stalno, to ide dramatično cilj, olakšava sve to. Ide u cilj pokoravanja naroda. Uništavanje svih vrijednosti. Upravljati. Dakle, onda, uništavanje, ne samo pokoravanje, uništavanje identiteta, dakle, pretvaranje svijeta u jedinku, desetkovanje, sam išao i tako da. I onda postižete ono što je Šoroš, to znači sklop krupnog kapitala koji mijenja svjetsku ideologiju. I onda vladate koliko hoćete. Da se vratim opet na ovaj naš problem koji mi možemo ovdje mijenjati. Dakle, Andrej Plenković se ponaša kao sluga, dakle, ove strani gospodara, a trebao bi se ponašati, dakle, i zakon ga obvezuje da postupa kao predsjednik, dakle, izvršne, dakle, ključna osoba izvršne vlasti, mora poštivati hrvatske zakone, uključujući čak i europski. Čini mi se da su odvjetnici pobrali 29 odredbi i zakona iz Europe ili pravila i tako dalje, raznih ove regula, koje se odnose upravo na tu problematiku. Samo još jedna rečenica. Ni jedna uredba Europske unije ne brani državi da štiti svoje granice. Ako promjenu radi na unutarnjim granicama Europske unije, onda mora izvijestiti vrhovna tijela. Ali ja gledate, granice može čak i bez toga. Preporučujem gledateljima, dakle, dostupna je sada na internetu kaznena prijava koju je podnio DP i ona je unutra je sve pobrojano, uključujući ovo, dakle, da sad ne ulazim u... Ivica, kako ti gledaš na razloge? Mislim, pokušavam što više publici približiti razloge tog držanja. Svi razumijemo da se time krši zakon. Svi razumijemo da se time krši Ustav. Pa evo, čak i policijske zapravo naredbe su dvojbene u konačnici. Ali ono što mi se čini da nije do kraja objašnjeno, koji su motivi, zbog čega to Plenković radi? Ljevica tvrdi da se radi o humanosti, dakle da ljudi nemaju kruha i posla, ovoga, pa da ih se pušta da preživljavaju. Ljevica tvrdi da tenkovi i meci nisu rješenje za to. To je ovaj narativ ljevi. Ali suštinski razlog zašto sve ovo što je razvidno do kraja Plenković pušta, to mi se čini najvažnije, pa i za ponoviti. Dakle, daleko je to od humanitarnog pitanja kao što se na početku shvaćalo, ne samo ljevica nego i dio konzervativnih političkih snaga i u Hrvatskoj i u svijetu. Svi su mislili jadni migranti, treba ih spašavati, čak i potpuno neutemeljeno uspoređivati sa hrvatskim prognanicima 90. godina. Zašto to čini Plenković? Zato što je on dio lijeve, političke i kulturne hegemonije koje vlada svijetu. On je dio toga, dakle, jedan mali sićušni kotačić ovdje u srednjoj Europi ili, oni će reći, na Balkanu. I neovisno o tome što ga obvezuju hrvatski zakoni, evropske deklaracije, sve, dakle, on je dio tih političkih snaga koje su moćne, koje vladaju Europom i svijetom, dio te globalističke agende, kao što kažu sugovornici, i on ne želi iskakati iz toga, želi biti vjeran vojnik upravo takve politike. A što je cilj takvoj politici? Mislim da smo i prethodnim emisijama o tome razgovarali. Prilično je to konfuzno i fluidno, zato što postoje svima poznata središta moći u svijetu, dakle, ne samo u Briselu koji je možda tu i najmanji, u Londonu, u Njujorku, ali opet zakulisni gospodari i moćnici svijeta šta žele. Da li žele li oni nadzirati na taj način demografiju, dakle, svjetsko pučanstvo za kojeg misle da ga je previše, ili žele stvoriti novi oblik digitalnog možda čovjeka kojega, neka vrsta zombija kojeg će kontrolirati i dalje, ali s kojim ciljem? Kao što sam i rekao u jednoj od zadnjih emisija, mnoge sam razgovore vodio, niko ni meni do kraja nije po tom pitanju jasan. Ako im je cilj novac, ne može im biti, zato što ga imaju beskonačno, beskrajno, jel? Ako im je cilj moć, vlast, imaju je i onako. Dakle, šta je cilj takve globalne politike, to o tome možemo razgovarati, razmišljati. Kako gledaš na ovu kaznenu prijavu?
Pa ja mislim da od nje nema ništa. Dobro je da je ona podnesena i u redu je. Jedna stranka poštuje legalnu proceduru i podnijela je, ali s obzirom na sve ovo što pričamo, da je on dio te političke hegemonije globalne, a u Hrvatskoj naročito, što je rekao i profesor Jurčević, provodi jedan oblik diktature, dakle on je iznad svih institucija i barem dok je on na vlasti od nje nema ništa, naravno. Ona će kupiti prašinu u ladicama. Kad prođe ovo vrijeme i kad bude neka nova nomenklatura, onda će se razgovarati o tome. Da. Idemo sad na prvi blok reklama, a onda se vraćamo u emisiju. Molit ću reći za jedan prilog da pripremi reklame i evo nas natrag. Ko je ubio Zvonka Bušića? Jedina knjiga tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljan životopis Zvonka Bušića, čovjeka koji je za Hrvatsku u zatvoru proveo pune 32 godine. Uz ekskluzivne informacije o otmici zrakoplova, ekskluzivne fotografije, detalje iz Zvonkovih zatvorskih dana, knjiga donosi niz nikad objavljenih informacija vezanih uz spektakularnu otmicu zrakoplova. Hrvatske novinarske tragedije od 1945. do 1995. Doslovno, jedina knjiga ikad tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljnu poimeničnu analizu i sudbinu svih novinara koji su pisali za vrijeme Nezavisne države Hrvatske. Nakon 1945. ubijeno ih je 38. 101 dobio je doživotnu zabranu pisanja. Više od 100 ih je pobjeglo iz zemlje, 40 novinara je promijenilo profesiju pod pritiskom, a samo 27 ih je dobilo pravo pisanja. Knjiga ekskluzivno donosi i statistiku pogroma nakon pada Hrvatskog proljeća. Godine 1972. 50 novinara je završilo u zatvoru, a 172 na crnim listama. Ova knjiga tematizira i statistiku pogibije novinara u Domovinskom ratu. Regija kao treća Jugoslavija. Još jedna Dujmovićeva uspješnica u kojoj se detaljno analizira kako se pod pojmom regije uporno i ustrajno vraćaju stara jugoslavenska rješenja, kako u kulturi, tako i u sportu, glazbi, ali i u ukupnoj politici. Mali noćni razgovori ljevice i desnice. Dramaturški tekst po kojem je napravljena kazališna predstava. Iznimno zanimljiv politički razgovor koji noću vode dva hrvatska umirovljenika, sukobljavajući najvatrenije argumente koje je povijest ispisala u povijesnoj polemici hrvatske ljevice i desnice. Cijena svake knjige je 20 eura, a poštarina je plaćena. Narudžba je na telefon 099 3996 011. Evo nas natrag. I ovaj tjedan smo bili svjedoci neobuzdane ljubavi Hrvatsko-srpske koalicije i to iz nekoliko konteksta. Najprije ovaj tjedan hrvatska vlada, ona kaže poklonila, druga strana kaže vratila. Distinkcija nije nevažna. Zgradu sa 10.000 kvadrata u samom centru grada Zagreba, prema tome radi se o donaciji vrijednoj 10 milijuna eura, a sve u vidu povratka zgrade Privrednikov dom. Treba podsjetiti da je potpuno istu stvar napravio Zoran Milanović kad je bio premijer, koji isto tako donirao na kraju mandata zgradu Srpske prosvete, a da se tada radilo o suspektnom poslu, pravnom poslu, kojeg da kako nitko nije istraživao, apropo istraživačkog novinarstva, svjedočila je rezerviranost tadašnjeg ministra Šprlje, ministra pravosuđa iz Mostove kvote, koji mi osobno o tome govorio. Šprlje je bio rezerviran prema tome, ali naravno ništa više od toga. A onda je stigla vijest da je Županijski sud u Zagrebu, nakon 5 godina, ovih dana je stigla vijest, nakon 5 godina suđenja oslobodio 11 srpskih okrivljenika za smrt 31 civilne osobe, među kojima jedna 15-godišnja djevojčica. Nakon 5 godina suđenja, sud je ustvrdio da se taj događaj po svemu sudeći uopće nije dogodio, te da je pronađeno samo, kako je rečeno, samo 8 tijela žrtava. Za kraj tjedna je stigla vijest da se u Rijeci osniva klub navijača i prijatelja srbijanskog nogometnog kluba Partizan. Ta je vijest demantirana, dakle za sad nije točna. Prije nego da iskomentiramo svaki od ovih zanimljivih događaja, molit ću režiju da nam pusti komentar zastupnika Mlinarića Čipe, koji pak tvrdi da srbijanska tajna služba preko vladajuće hrvatske koalicije i putem medija u srbijanskim rukama opstruira hrvatski obrambeni sustav. Molim, najprije pustite mi ovaj prilog izjavu Stipe Mlinarića Čipe. Nažalost, mi ne znamo što sve srpski kapital pod nadzorom bije
drži zapravo u svojim rukama u Hrvatskoj. Ali vidimo devastaciju onoga domoljubnog i onoga izvorno hrvatskog što nas je i održalo od 1991. godine, da je se rasplinilo. Ne može se to preko dana napraviti. I oni rade ozbiljne operacije na teritoriju Hrvatske, a da naši ili nisu svjesni, mislim tu na Plenkovića i postojeću garnituru na vlasti, ili uz njihovo prešutno odobrenje. Znači, mi smo doveli sebe da mi nemamo apsolutno prepoznatljive simbole, ljude, žive branitelje, da mi nemamo nikoga za koga se mi možemo uhvatiti i da imamo mladi, to kad mislim uhvatiti mladi, da se uhvate za neke simbole, pozitivne simbole, hrvatske simbole. Nažalost, mislim da je to strategija srbijanske države preko BIA, preko njihovog kapitala, da se preko medija stvorilo zapravo jedno negativna klima, a to smo bili svjedoci i 2008. godine kad je ukinut vojni rok, da je silna energija se trošila od 2000. godine do 2008. da se prikazivali i hrvatska vojska i hrvatski branitelji u negativnom kontekstu, i onda smo 2008. dobili da 80% mladih ljudi nije željelo služiti vojni rok, nek se pozivalo na priziv savjesti. To je znači dugoročna strategija gdje vi izgubite smisao hrvatstva, smisao svoje vjere, nametanjem skroz nekih drugih teza i razaranjem zapravo onoga najvrijednije što ima, a to je hrvatski identitet, to je vjera naša i to je obitelj. I nažalost to oni rade preko medija koji su u vlasništvu srpskog kapitala. I ja sam na to upozorio, a ovu potvrdu moju, nažalost, je potvrdio Aleksandar Vučić. Potvrdio je to da oni diktiraju zapravo tempo u Hrvatskoj preko politike. Kad je bio ono u Lisinskom, kad je Milorada Pupovca pitao, evo, zvao me Milorad prije neki dan i pitao me kako da glasam o zakonu o hrvatskim braniteljima. To je bilo prije 7-8 godina. Kolinda je bila onda predsjednica. Nažalost je u toj rečenici on pokazao moć Srbije da preko SDSS-a zapravo kreira politiku, kreira zakone. Je javno to rekao, izrekao, i to je ostalo sve ispod radara. Nažalost, nama se prije 2 godine je dogodio dron da je pao 100 metara od studentskog doma. Mi ne znamo ni dan danas odakle je taj dron došao, koga je poslao i što je se to dogodilo. Mi smo imali prije par mjeseci da je dron uočen iznad Knina, iznad vojarne. Mi ne znamo čiji je to dron bio, što je on to snimao, ko je to poslao taj dron da snima. Mi neke stvari, odgovore nemamo. Ja ne znam je li naša agencija SOA, je li je ona to dala Andreju Plenkoviću i predsjedniku države, je li je dala to izvješće, ali mi kao narod, pa na kraju krajeva i ja kao političar, nemam informaciju što je se to događalo. A ovo što ste spomenuli, ovaj proces koji se vodio i nažalost završio oslobađajućom presudom za stravičan zločin na našoj Banovini, to je ono gdje te strukture zapravo su žive i oživljavaju ih stalno kroz politiku, kroz tu koaliciju SDSS-a sa HDZ-om, da mi više nemamo povjerenja niti u DORH, da nama nakon tolikih dokaza, nakon toga neko odbaci takvu optužnicu i takav proces, kažu, niko nije kriv, oslobađajuće presude, nema dovoljno dokaza, i ovo, meni to iskreno smrdi na izdaju. Jer nemoguće je da mi nismo u stanju osuditi za tolike zločine koji su počinjeni na teritoriju Hrvatske. Nijedan zločin nije počinjen na teritoriju Srbije. Svi su počinjeni na teritoriju Hrvatske. Da mi nismo u stanju osuditi, presuditi zločince koji su to napravili. Neki kad dođe do nekog procesa na jedvite jade, kad dođe do nekog procesa, nažalost, naši sudovi na kraju to padne, ili je kriv DORH,
da nije dobro to potkrepio dokumentima ili na kraju sudovi presude da nema dovoljno dokaza, da nema živih svjedoka, da nema materijala za osuđujuću presudu i nažalost doživimo to da takve optužnice za takve zločine padnu na sudu, što je ono frustrirajuće više za toliko ljudi pobijeni, toliko zločinjena počinjeni, nema dijela Hrvatske gdje se vodio Domovinski rat, je bilo kakva bitka značajnija ili okupacija dijela teritorija gdje nisu počinjeni stravični zločini i na civilima, i na hrvatskim vojnicima, i na ženama, i od silovanja. Mi presuda, nažalost, na prste možemo nabrojati što je hrvatsko pravosuđe napravilo u zadnjih 30 godina. To nije slučajno. To netko vuče i zato sam napisao na svojoj Facebook stranici da zapravo kroz srpski kapital BIA utječe na mnoge procese u Republici Hrvatskoj i samo pitam što rade naša obavještajna služba SOA, što radi naša politika, da li oni to prepoznaju i hoće li oni to spriječiti. Ja sam siguran da će se poslije ovih izbora to promijeniti i sam ubijeđen da će Domovinski pokret biti faktor koji će sastavljati novu vladu i da će paziti na takve stvari, na ugrozu nacionalne sigurnosti, da to mora biti nulta točka obrane, da se ne smije dozvoljavati da nam se vršlja po Hrvatskoj, da nam radi sumljivi kapital, da nam ulazi u medije, da nam kupuje našu zemlju ili bilo što je od nacionalnog interesa, da tome treba stati na kraj. To će se dogoditi na ovim izborima koji nam slijede. Samo još jedno pitanje, sad dotaknuli ste se zapravo onih dronova i to, pa sjetimo se i 2023. u srpnju kada je Milorad Dodik helikopterom policije Srbije došao na Hvar i da to isto niko nije ni primijetio, on je eto sletio na Hvar, došao, preletio dio hrvatskog teritorija, to je isto bilo dosta ono skandalozno, dakle tu kod nas svako očito može u naš zračni prostor ući da to niko ni ne primijetio. Nažalost, točno tako, da je doletio sa srbijanskim helikopterom od njihovog MUP-a, da je doletio na Hvar i da je s Hvara odletio prema Srbiji i da to je ostalo ispod radara bilo čega. Znači, niko nije izvijestio za to što je on tu tražio, je li to bilo dogovoreno, nije bilo dogovoreno. I drugo, što nam radi taj isti Milorad Dodik kojeg ste spomenuli, oni, a to ne radi on sam i niti on to može sam raditi. Opet je tu srbijanska država iza njega stoji i naravno BIA koja je jedna od jačih ispostava ima svoje u Banja Luci. Oni forsiraju gradnju u Trebinju aerodroma i da tu Hrvatska država ne vidi zapravo opasnost. Na najtanjem dijelu Republike Hrvatske, znači u toj našoj prekrasnoj Dalmaciji, na tom dijelu da oni idu raditi zračnu luku i da oni to idu raditi, znači oni to pokrivaju da će to biti civilna zračna luka, ali vi kad imate pistu izgrađenu, u jednom danu je prenamijenite za borbene zrakoplove i možete koristiti za nešto. To su stvari koje su od nacionalnog interesa i tu je trebala hrvatska diplomacija, hrvatska država reagirati na takve stvari. Vi graditi aerodrom u Trebinju, a imamo, kažem, zračnu luku kod Dubrovnika i prema tome i da mi tu ne vidimo nikakvu opasnost. Na takve stvari Hrvatska država mora reagirati i treba reagirati. Čuli smo Stipu Mlinarića Ćipu, dakle imate i njegov pogled na u stvarnost. Imamo dakle donaciju od nekoliko desetaka milijuna eura koja je dana uoči izbora. Imamo osuđenje za zločin za koji se ispostavilo da se sad navodno nikad nije dogodio. Čitav niz relacija, koje bi vi izdvojili, profesor Hebrang? Pa ne bi izdvojio ni jednu, nego bi još samo proširio. Da. Ovaj govor gospodina Mlinarića Ćipe bi trebalo objaviti u svim hrvatskim udžbenicima. Ovo je temelj ugrožavanja hrvatske državne i nacionalne sigurnosti u ovom trenutku. Zašto je ta ljubav prema srpskoj okupaciji koja je očito već počela? Ona ide naravno kroz BIA, kroz kapital, kroz medije u vlasništvu srpskih kuća.
najviše ide kroz koaliciju sa SDSS-om. I to je nešto što je počelo podsjećati na davnu prošlost, ovdje je povjesničar, pa ću me ispraviti ako nešto krivo kažem, a to je 919. godina kada je Stjepan Radić rekao idete kao guske u maglu. Ali tada još nismo imali svoju državu. Zbog juga, Italijana koji su tu napadali, zbog poraza Austro-Ugarske. Naši neki političari su srljali u društvo sa Srbima. Ali nismo imali svoju državu, pa danas to možemo shvatiti. Ali danas, kad imamo svoju državu, ne da ponavljamo isto, nego puno gori od toga, mi poništavamo sve rezultate Domovinskog rata i polako se korak po korak vraćamo u ono što se zvalo Jugoslavija. I zato bi moja poruka danas bila ne srljate kao guske u maglu, srljate kao ovce u tor. Iz magle još može biti izlaza, iz tora nema, on je hermetički zatvoren. I u tom, na tom putu prema tom toru evo idu i ovi dijelovi nekada nedavnih događanja koje ste spomenuli, pa ću reći par onih za koje sam vezan osobnim doživljajima. Glinsko Novo Selo, početak 10. mjeseca 1991. Često sam bio na toj bojišnici, dakle Sisak, Petrinja, Glina, Letovanić i tako dalje. Sjećam se tog zločina. Danas sud tvrdi nemamo preživjelih svjedoka. A to znači ako neko nekog ubi, a nikoga nije vidio, to nije zločin za osudu. Pa dalje sudi samo 8 od 31 ubijenog civila su iskopani. Pa šta to znači da su onda, da treba osloboditi te koji su ih pobili? Zato jer su negdje drugdje ubijeni ili zakopani. Ili skrive, pa zato su i skriveni da u suradnji sa našim pravosuđem mogu abolirati zločince. Ali na to je vrlo lako dati i krovnu primjedbu. Pa ne moraš ti kazniti onoga koji je klao tog čovjeka. Imaš zapovjednu odgovornost. Pa koliki su naši generali i neki političari suđeni zbog zapovjedne odgovornosti u životu nisu zločin počinili. Mi znamo ko je zapovjedao jedinicama JNA pred Glinom. Mi znamo ko je sa Bučja iz Bosne i Hercegovine pucao, sa položaja Bučje pucao po Pakracu. Mi znamo ko je iz Bosne i Hercegovine sa Motajice pucao po Slavonskom Brodu. Sve to znamo jer te jedinice su imale svoje zapovjednike. A ti zapovjednici su imali svoju nadređenu hijerarhiju. To je suđenje po zapovjednoj odgovornosti. Zašto to ne radimo? Pa zato jer onda ne bi završili u toru, a to je očito cilj današnje politike. I još da kažem par riječi o tom sramotnom poklanjanju milijonske vrednosti u eurima srpskoj zajednici. To je zapravo, ja bih rekao, karikiranje današnje politike i ruganje sa današnjom javnošću. 10.000 kvadrata. I sad pazite pod kojim izgovorom. Ja sam dobro tu odluku na internetu potražio i proučio. Zato da bi se pomogla edukacija pripadnicima srpske nacionalne manjine koje su slabije kupovne moći. Dakle, to je takav apsurd da o njemu ne treba govoriti. Ali najstrašnija je točka 2 te odluke vlade koja se tako ruga s tim jadnim hrvatskim narodom koji to, nažalost, ne razumije. U toj točki 2 se kaže da će taj poklon doprinijeti jačanju hrvatskog državnog proračuna, jer onda on neće morat plaćati tu edukaciju. Dakle, uzmeti iz tvog džepa, da nekom ko to nije zaslužio jer ti drži stalno ruku u tom džepu, još te onda uvjerava da je to za tebe korisno. Pa moramo završiti u toru ovaj puta. Strašno. Profesor Jurčeviću, šta biste vi izdvojili? Ovo je niz stvari, niz nevjerojatnih stvari koje nas zapljuskuje iz tjedna u tjedan. Pa evo, suglasan sam sa profesorom Hebrangom. Ja bih tu zapravo mogao najviše proširiti jer se s tom temom bavim još od sredine 90. godina znanstveno i bio sam ekspertni svjedok. I tu je o suđenju govorite? O suđenjima u Hagu i slično, tako da sam imao sam pravo na uvid u tajna svjedočenja, tajne dokumente i Srbije, iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske. I bio sam ekspertni svjedok. Tako da, i nekoliko smo puta u vašoj emisiji zapravo govorili o genezi svega toga što nam se događa.
Ali možda je najvažnije naglasiti da smo ovo što je saborski zastupnik DP-a Mlinarić Ipe rekao. Dakle, mi smo sada došli u tako dramatičnu situaciju da zapravo nemoguće je hodati po ulici, a da se ne susrećete sa posljedicama veleizdaje i okupiranosti hrvatskog državnog i društvenog institucijskog prostora sa veleizdajničkim, dakle, strukturama koje još u vrijeme Miloševićeva prije 90. godine koje su ugrađene, a danas su se toliko razbuktale od Sanadera, možemo to zapravo promatrati sve više, taj tempo, bez obzira koja vlast bila, a danas to je, evo, dakle, do ogorčenja nas sve dovodi na mikrorazini. Ta priča je počela još, a kažem i u vašim emisijama smo nekim baš o tome pričali, pa valja to posjetiti u ovom kontekstu, to je zaista najbolnija tema i ne zna se zapravo koliko bi toga trebali dodati, a ne izdvojiti. Naime, još prije 90. velikosrbijanski projekt, i to je tako po nekom standardu kako se priprema za agresiju, okupaciju i slično, dakle, unutar, još u Socijalističkoj Republici Hrvatskoj, od Centralnog komiteta do Sigurnosne službe Jugoslavenske na prostoru Hrvatske, sve institucije su bile infiltrirane sa velikosrbijanskim agentima. Tako da i u Službu državne sigurnosti, ja sam uvijek navodio primjer, dakle, desna ruka Josipu Perkoviću u službi u Jugoslaviji bio je Branko Traživuk, agent KOS-a, odnosno vojne službe, odnosno današnje BIA. Centralni komitet Saveza komunista Hrvatske bio infiltriran, jel, lik Slavko Malobabić koji je u Labradoru razmijenjen da se mreža dalje ne bi otkrila. General Lazarević, pokajnik u Hagu koji je vodio sve operacije, dakle, psihološke, ove pripremne, dakle, tvrdi da muha nije proletila u Kninu, a da nije rukovođeno iz Beograda, a sve je pripremljeno prije 90. godine. Danas, dakle, tada je počela okupacija Hrvatske, da ne idemo dalje u 45. Dakle, sve ono zašto je ubijen... Dobro, ali uspostavljena je Hrvatska zašto je država. Zašto je ubijen otac, evo, Andrija ovdje, nazočnoga i tako dalje. Dakle, zato što je pokušao štititi hrvatske interese, najkraće rečeno. Već tijekom drugog svjetskog rata bio je lociran od Kardelja Tita. Čekajte, dobro, ali nastala je Hrvatska država. To znamo, ali zar nije Hrvatska država promijenila taj narativ? Ne, nažalost, evo, koristit ću jednu vrlo dobru izreku koju je prije 20. godina rekao pokojni biskup Pozaić, koji je rekao, nažalost, nije provedena duhovna oluja. Ta duhovna oluja je trebala biti zapravo lustracija u pozitivnom demokratskom smislu, dakle, da napokon u hrvatske institucije, što je uobičajeno svuda u svijetu, ugradimo, dakle, osobe koje će služiti hrvatskim građanima i hrvatskim interesima. Tako da ta okupacija od 90. praktično ili još prije od 80. nemo dalje se povećava, a naročito se ubrzava nakon 2000. godine. Danas imamo rezultat da nemate nijednog vida života kulturnog, športskog, političkog i ovog najbolnijeg, dakle, kad se radi o ratnim zločinima, dakle, perverzija je u institucijama od pravosuđa nadalje došla dotle da su sva mitska mjesta hrvatske obrane, hrvatski heroji osuđeni kao ratni zločinci. To se pretače onda u udžbenike, kulturu, javni život. A zločinci su abolirani, dakle, političkom odlukom. I onda ti osnovano sumnjivi ratni zločinci ugrađuju se u hrvatske državne institucije. Ja bih vam sad mogao ovdje nizati danima. Dobro, je li moguće, pitanje za jednog i drugog, je li moguće što je sud rekao da se taj zločin zapravo nije ni dogodio? I to radi se o Banovini. Nakon, dakle, 5 godina suđenja, da. To naravno da nije moguće. Zločin je počinjen, 31 civilna osoba je ubijena, među kojima je jedna 15-godišnja djevojka. Ali za naše pravosuđe to nije tema. To je ne tema, da citiram gospodina Andreja Plenkovića. Dakle, dogodila se potpuna perverzija koju sam ja kao istraživač, dakle, davno istražio, govorio o tome, pisao feljtone, objavljivao dokumente, pisao knjige. Međutim, danas se svakom stanovniku Hrvatske, dakle, on se s time nužno mora sudariti. Ja sam i u vašoj emisiji nekoliko puta rekao da to treba ponavljati. Dakle, hrvatske državne i društvene institucije u Republici Hrvatskoj samostalnoj državi su žešće, intenzivnije, šire, dublje okupirane od onoga što zovemo četništvo i juna nego što su bile u prvoj Jugoslaviji. Tako, dakle, da to je posljedica svega ovoga što vidimo, ali kažem, najbolnije je ovo, jer valja znati da je Banovina, dakle, nakon Vukovarskog područja, drugo područje koje je, dakle, po broju masovnih grobišta i tako dalje, dakle, po zastrašujućim masakriranjima. Najveće pokolje su se i o svemu ono što je najvažnije, ne samo ovo što kaže profesor Hebrang, da postoji zapovjedna odgovornost sa punim legalitetom, legitimitetom, nego o svemu tome postoje dokumenti. Jer 90. godina u policijskim upravama Hrvatske bili su mladi stručni ljudi koji su prikupljali dokaze, dakle, osnovanoj sumnji za te zločine, a onda, kad je
kako se išlo sve više okupacija, to je političkom odlukom sklanjano, dakle, i pretvarano u oružanu pobunu koja je automatski aboliljana. I opet valja naglasiti, dakle, da sve ovo što se događa, dakle, sa ovim i sa onih 40 centara o kojima smo govorili u prošloj emisiji i sa ovom imovinom koja se pljačka, dakle, to ne ide manjinskoj etničkoj zajednici u Hrvatskoj, nego ide etnobiznis i ovoj ratno-zločinačkoj skupini, dakle, koja intenzivno radi protiv Hrvatske. Opet valja naglasiti da je stranka koja je danas u koaliciji sa HDZ-om, nju je osnovao ratni zločinac Goran Hadžić, a naslijedio ga je čovjek, jel, koji je isto tako osnovno sumnju za ratne zločine, Vojislav Stanimirović, koji je rekao onu glasovitu rečenicu nakon što su oteti ranjenici iz Vukovarske bolnice, da je palo posljednje ustaško uporište. Da. Ivica, čujemo se. Jednu rečenicu. Čujemo se. Samo da potvrdim ovo što je profesor Vučević govorio. Zašto se danas taji da su Srbi pobili 7273 hrvatska civila? Jer da je ovaj proces uspio, onda bi morali pokrenuti 7263 novih procesa, a za svako ubojstvo znamo ko je zapovjedao sa topništvom. I da vidite kolika je prijevara još. Evo, dakle, otvorili ste jednu stvarno najbolniju, najširu i ključnu temu. Dakle, sve ovo, dakle, pljačkaški ili kroz proračun, pa ove knjige i tako dalje, dakle, to ne ide manjinskoj, etničkoj, srpskoj zajednici. Pa valja opet spomenuti da postoji Srpska pravedna stranka koju vodi Nenad Vlahović, koji je podnio ne znam koliko tužbi, jer se taj novac koji Hrvatska država izdvaja za srpsku etničku manjinsku zajednicu u Hrvatskoj zapravo uzima struktura koju je sam čak i jedan notorni Josipović proglasio etnobiznis. Ali ona je u osnovi velikosrbijanska, dakle, protuhrvatska struktura ili, kako kažemo, današnji srpski svet. Znači, mi Ivica, smo napravili uporišta za buduću okupaciju i buduće zločine u Hrvatskoj. Ivica, što bi ti od niza ovih užasnih tema i informacija izdvojio? Nevjerojatna je ova odluka Županijskog suda. Još je nevjerojatnije da se poklanja imovina 10.000 kvadrata u najužem centru grada, evo, uoči predizborne kampanje. Za sada ova informacija o klubu Partizana u Rijeci je demantirana, dakle, nije točna. Kotrljamo se u užasnom smjeru. Sve što se događa zapravo je duboki i kad se podvuče crta pod sve te događaje, može se doći do zaključka da je na djelu duboki poraz nacionalne politike i riječ je zapravo o politici koja je kristalni antipod tuđmanizmu i suverenizmu iz 90-ih. Mi možemo se nadmetati u deskripciji stanja i tisuće slučajeva navesti koji potkrepljuju tu tezu. I od toga nema neke velike koristi. Bojim se da će doći uskoro vrijeme kad ćemo morati stvari nazivati pravim imenom i HDZ nazvati. Dakle, izdajničkom, pa dijelom i zločinačkom političkom organizacijom. Ja nisam uzalud govorio da u prethodnim emisijama da Andreju Plenkoviću zbog svega što čini treba zabraniti dolazak u Vukovar na dan sjećanja u koloni. Dakle, jer je to jednostavno suprotno svim civilizacijskim, moralnim i političkim uzusima suvremenog svijeta, to što on radi. Dakle, hrvatski narod, ako želi promijeniti ovu politiku, on to može učiniti na sljedećim izborima i na svim onim ostalim izborima koji slijede. I dovesti na vlast takvu političku konstelaciju koja će, sada već nije dovoljno reći, napraviti odmak od sadašnje politike, nego i obračunati se sa strukturama koje čine ovu izdaju. Vidim da je Zadar prvi hrvatski grad u kojem Prijovićka nije napunila ni jednu dvoranu, a od drugog koncerta se odustalo. To je zapravo širi, folklorniji dio i ove teme. Pa ja mislim da se to dogodilo, ja sam dijelom ponosan na tu činjenicu, ne zato što sam za zabranu. Ja mislim da nitko ne treba težiti zabranu. Ja treba vjerovati u Hrvatskoj u kojem je svakome dopušteno pjevati i nastupati, ali u toj
tako i Hrvatskoj nitko neće željeti ići na takav koncert srbijanskog turbo folka. U Zadru se to dogodilo stjecajem okolnosti. Naime, bila je prvotno objavljena vijest da je zadarski gradonačelnik izričito, dakle, dr. Branko Dukić protiv tog održavanja koncerta u dvorani Višnjik. I krenula je bjesomučna huškačka kampanja, posebice iz orjunaških medija Slobodne Dalmacije i njezinih privjesaka u Zadru protiv gradonačelnika zbog te navodne odluke. On je brzo demantirao. Ja mislim da on to nije rekao, jer mislim, ja sam njega osobno i u Hrvatskom tjedniku kritizirao prije 2 godine kad je platio koncert Radi Šerbeđi. Dakle, nisam se zauzimao za zabranu koncerta Šerbeđi u Zadru, nego jednostavno sam bio protiv, izrazio sam stav da grad Zadar ne smije plaćati njemu koncert, ispostavilo se 36.000 kuna, nego mu jednostavno prepustiti ga tržištu. Pa koliko proda ulaznica, neka trži kako zna. Zato što je on između ostalog i zato što je on nastupio u Providurovoj palači, koja je 1991. u jesen među prvima pogođena s niz srpskih projektila, u doba kad je isti taj Šerbeđija bio u Beogradu, pobjegao iz Hrvatske, dakle Miloševiću. I nema nikakvo moralno pravo grad Zadar plaćati njemu koncert. I je li gradonačelnik poučen tom mojom kritikom i tadašnjim slučajem koji je pomalo prerastao u skandal, možda zaista rekao da treba zabraniti, ja to ne znam. Uglavnom demantirao je, kaže da nije on tražio nikakvu zabranu, stvorena je priča, smijenjen je i direktor te dvorane, ali ono što je po mom mišljenju važno, stvorena je percepcija u zadarskoj i široj javnosti da je on protiv koncerta. I narod je slijedio tu percepciju, makar možda bila i glasina. I narod je takav da se i u slučaju Zagreba, i u slučaju Osijeka i drugih gradova dogodilo da netko sa strane vlasti kaže ne, ja ne zabranjujem koncert, nego jednostavno to nije glazba, to nije dio koji je prispodobiv hrvatskoj kulturi i ja na to neću ići i pozivam građane da sami odluče hoće li, ali mislim da ni u Zagrebu, ni u Osijeku, ni u drugim gradovima ne bi bilo 2, 3, 4 ili čak 5 koncerata. Ovako se dogodilo da je Zadar, kojeg često kleveću da je nacionalistički i zatvorena neka sredina, što uopće nije točno, dakle, da je očitao lekciji progresivističkom Zagrebu koji je viručke otvorio, dakle, vrata srpskoj falanci i turbofolku. Evo jedno kratko pitanje. Ja sam dijelom zaista ponosan na to što je spriječena ta jedna kampanja koja ima svoje ne samo kulturološke nego i političke agresivne elemente. Evo jedno kratko pitanje za tu trojicu, onda idemo na zadnju temu. Još dvije rečenice vezano kod kolege Marijašća. Mi se najviše dopalo to što on insistira da moramo govoriti otvorenim jasnim riječima, jer situacija je toliko kritična da zapravo hrvatskim građanima stvari moraju biti jasne. Da, hrvatski narod mora, konačno, Josipe, hrvatski narod mora stvoriti jedan oblik otpora prema ovoj politici. Ja moram to reći. Dakle, to je ključna rečenica. Mi moramo, sad više, i po mom mišljenju, nije dovoljno čak ni na izborima glasovati protiv toga, nego jednostavno naći neki oblik neposluha, jer ovo je šaka u soli, ovo što radi šaka soli u nezacijeljene rane hrvatskih branitelja i hrvatskog naroda. Sve ovo što radi HDZ, a radi prvenstveno i ishodište je cijele priče u činjenici da je stvorena hrvatsko-četnička koalicija. Dakle, i sami ste dali argument kroz prijašnje govore da je Milorad Pupovac de facto, možda ne formalni, ali stvarni agent velikosrpske, beogradske, Vučićeve politike u Hrvatskoj. S te činjenice slijedi sve ovo o čemu pričamo. Dakle, to je šaka. Sukladno, ja sam danas na Fejsu, prije sam došao u emisiju, a to svatko može vidjeti, dakle, vrlo jasno i kratko stavio naslov: Plenković je doveden da ubije Tuđmanov HDZ. A završio sam sa porukom da za par dana se događa vrlo važan događaj, izvještajni sabor HDZ-a prije izbora, i postavio sam pitanje ima li živih još
Tuđmanovih HDZ-evaca u HDZ-u. Pa da. Htio sam vas pitati u koje ludilo mi idemo. Sad je završila sjednica Sabora. Peovićka je završila svoj govor, odnosno kraj Sabora, usklikom smrt fašizmu, sloboda narodu. Jučer je HDZ imao početak svoje kampanje u prostoriji gdje imate spomenik od 2 metra Josipu Brozu Titu. Dakle, taj revival ovoga partizanije, komunizma i tituizma podjednak je sa HDZ-ove strane i sa Peovićkine strane. Kud idemo? Pa ja bih rekao da je to dobra vijest, samo bi ta vijest se trebala proširiti da bude jasno i to je zapravo jedini napredak Hrvatske da su ljudi počeli govoriti otvoreno i slikati se pored toga, dakle slati jasne poruke. Gospođa Pejević, moramo znati da je vrlo obrazovana, samosvjesna i ona zapravo na političko tržište ide jasno i otvoreno i mi smo demokratska zemlja i vidit ćemo kako će proći. Međutim, problem je kod onih koji se busaju Hrvatska plava prsa, jel, od hrvatstva pucaju verbalno, a zapravo čine sve protivno i neprijateljsko prema Hrvatskoj. Tako da i ovo slikanje HDZ-a, dakle, uz tu golemu bistu, ja je nisam vidio, ali vjerujem, dakle, Josipa Broza Tita na neki način govori o tome tko je i što je Plenković, pa evo, to je kud idemo, profesore Hebrang, usklicima ovog tipa sa početkom kampanje uz Titov spomenik? Sve je počelo, ponavljam to po stoti puta, sa prvim demokratskim izborima, kad je preko noći 98.000 poraženih komunista prešlo u redove pobjednika HDZ-a. Oni su nas spriječili, a imali smo sve pripremljeno, da donesemo zakone o zabrani komunističkih i jugoslavenskih simbola. Ta gospođa, odnosno drugarica koja je danas tako pozdravila, bi danas bila kažnjeno gonjena. Zašto nije taj pozdrav koji je uzrokovao smrti stotina tisuća ljudi zabranjen? Zašto nije crvena petokraka zabranjena? Zato jer ovo što se prelilo u HDZ, tada još Tuđmanov, ali je te noći prestao biti Tuđmanov jer su komunisti preuzeli u njemu većinu, su odgovorni za sve ovo što se danas događa. Dakle, mi smo jedna od rijetkih komunističkih zemalja koja se nije borila ili čak zabranila te komunističke znakove, nego ih i podgrijavamo. Jer će ta vijest, kako je ona pozdravila danas, ta drugarica, cijeli Sabor i cijelu, Sabor i cijelu Hrvatsku, biti proširena kroz te medije koji cijelo vrijeme tu politiku podržavaju. Dakle, problem je u srcu hrvatskog bića. To srce je izmijenjeno nakon demokratskih izbora vrlo brzo. Ivica, kako ti gledaš na, dakle, Peovićka je rekla smrt fašizmu, sloboda narodu. Jučer ovoga početak kampanje HDZ-a u dvorani sa Titovom bistom ne može biti veća. U koje ludilo to idemo? Do koje razine taj revival jugoslavenstva, partizanije i titoizma može ići? Pa može ići do tko zna kojih granica, uključujući onaj zadnji ukidanje Hrvatske države u perspektivi, ako im se jer postoje u Hrvatskoj snage. Prvi hrvatski predsjednik ih je i označio i prilično i kvantificirao, rekavši da ih je do 20%. Prema tome, ne bi, povijest je neumoljiva, nepredvidljiva i mi i geopolitički i u svakom drugom pogledu nitko ne zna šta se može dogoditi za 20, 30 ili 50 godina. Oni ne odustaju od svojih političkih ideala, tih 20%, dakle, snažna je to. Ali ja ponavljam, dakle, da hrvatski narod to može izmijeniti ako želi, znate, na sljedećim i svim drugim izborima. I problem o kojemu pričamo je narastao do drastičnih razmjera, ali vrlo brzo može biti riješen dolaskom novih suverenističkih političkih snaga u Hrvatskoj, kad se jednostavno zaustave ti procesi i putanja povijesti poprimi malo drukčiji smjer. Je li slučajno da je ta Titova bista bila, je li se to neko moglo omaknuti, da tako kažem? Ne, nije uopće slučajno, to je zapravo i to treba reći, to je poražavajuće za HDZ. Poražavajuće. Odluku o prostoru, koliko sam shvatio između redaka, donijela šefica izborne kampanje, ministrica Nina Obuljen Koržinek. Dakle, ono što je porazno za HDZ, a i za Hrvatsku, je da je upravo toj osobi dana, da je ona odabrana za pisanje izbornog programa HDZ-a. Ona
koja ima prilično biografiju ispunjenu svojim antihrvatskim potezima, i to u samostalnoj Hrvatskoj državi, iz koje izvire zapravo iz njezinih izjava izvire mržnja prema Hrvatskoj. I to treba otvoreno reći. Dakle, ali Plenković je nju upravo odabrao zbog toga, nije slučajno. Dakle, prema tome, ona je utjelovljenje, ona je utjelovljenje njegova političkog habitusa. Dakle, svaki odgovorni nacionalni državnik bi prekinuo suradnju i dao otkaz takvoj ministrici. Sjetimo se, nećemo sad ponavljati, dakle, što je napravila. Ja sam i zadnji put rekao u emisiji da ne treba ponoviti, jer ljudi to ne znaju. Na njezinim rukama, dakle, ja ponavljam onda, na njezinim rukama u simboličkom smislu teče Praljkova nevina krv. Dakle, znamo što je napravila, proglasila njegove knjige u situaciji kad je koja je bila najteža u tom trenutku za njega, ona proglašava njegove knjige šundom, oštećujući ga ne samo materijalno, nego i šaljući onda političku poruku, dakle, da Hrvatska država ne stoji iza njega i tako dalje. I time ga je na neki način i ona dokrajčila uz sve ono što je... To je učinjeno u statusu državne tajnice u Ministarstvu kulture. Hrvatska država... Ona je državni službenik, dakle, ona nije nastupala u ime svoje, u privatno ime neke skupine, nego u ime Ministarstva kulture, dakle, koja je državna institucija. Ona je još prije toga financirala, dakle, i knjigu Jezik i nacionalizam, u kojoj jezikoslovka jugoslavenske orijentacije niječe samobitnost hrvatskog jezika. Ona, dakle, ona je odgovorna i za ono, profesor Jurčević je više puta govorio za onaj sramotni film, danski dokumentarac, u kojem se bez ikakvih argumenta kleveće hrvatska strana za zločin u Dvoru na Uni, dakle, koji je na kraju i povučena, dakle, a ona je ostala i dalje bez posljedica zbog svoje uloge u cijeloj toj priči. I ona, dakle, ona i sada i sinoć kad ste vidjeli onom prilogu u Bujici s kojom bahatošću ona odgovara da daje sugrađanima novac, što ko može imati protiv, kad daje 200 bez ikakve, dakle, bez za provjeravanje činjenica, dakle, onima koji su dali nagradu Porfiriju, koji opet simbolizira, znamo šta sve i šta je radio, i njima daje 173.000 bespovratnih sredstava da oni provjeravaju činjenice. Dakle, i sad to je nešto nevjerojatno da isti taj refleks ona nije imala u slučaju Praljka i ostalih. Dakle, Praljak i ostali nisu, očito njezini sugrađani, kao ovi ovdje. Prema tome, to je jedna teška priča u kojoj smo dospjeli zahvaljujući toj izdaji od 2000. ovamo, koja nikada ne jenjava, samo raste iz godine u godinu. I kad možda još da kažem i oko onog suđenja koje ste spomenuli, znate, pročitao sam tu odluku o oslobađanju tih Srba. Teško je donijeti konačan sud, je li sud tu kriv ili ne, s obzirom da ne poznajemo stanje u samom predmetu. Jer moguće je da je DORH vrlo šlampavo pripremio predmet i da nema dokaza, ali zato treba, što je trebalo 5 godina za takav zaključak, to nije jasno. Ili ono što ste rekli, samo 8. Dakle, i nema zločina zato što je samo 8 pronađeno tijela. Pa po toj logici u Jasenovcu nema ni jednog tijela, onda ne bi trebalo ni raspravljati. Trebalo bi srušiti onaj... vidite dokle smo porušili kriterije i sve činjenice. Ali u Hrvatskoj državi mora se temeljiti reset napraviti. I onda se to u svakom segmentu mora će se vidjeti, znate. I to je idemo na drugi blok reklama i onda se vraćamo na treću temu. Dinamo je dobio novog predsjednika, a upućeni kažu Možemo je dobio novog predsjednika kluba Dinama. Reklama i evo nas natrag. U prodaji je najnovija knjiga Tihomira Dujmovića Hrvatske povijesne istine nastala po emisijama emitiranim na Z1 televiziji. Nepoznati detalji o rimskim sporazumima, istina o Vladi Ranogajcu koji je 45. osobno potpisao 748 smrtnih presuda da bi i danas jedna zagrebačka ulica nosila njegovo ime. Zatim nikad objavljene tajne o puču Vokić-Lorković, analiza laži o sudbini kozaračke djece kao i broju žrtava Jasenovca.
Istina o 8. svibnja, kada je ubijeno 11.000 Zagrepčana, 26.000 ih je uhićeno. Detaljan prikaz srpskog genocida nad Hrvatima te britanske prevare na Blajburgu, kao i otkriće FBI-a da je Beograd u Ameriku slao lažnog Nikolu Teslu da daje medijima izjave u korist četničkog pokreta. Samo su neke od tema ove knjige. Sadržaj kakav u Hrvatskoj do sada nikad nije objavljen. Knjigu možete naručiti na broj 099-3996-011, a cijena je 25 eura s plaćenom poštarinom. Električne grijalice Centra od prirodnog kamena i mramora. Štede više od 50% energije na grijanju i vašem budžetu. Uz brzu instalaciju, nema troškova održavanja ni isušivanja zraka. Modernog dizajna uklapaju se u svaki prostor. Iskoristite posebnu ponudu. Cesarec, Tehnopromet, kvaliteta na temelju 30-godišnjeg iskustva. Za više informacija nazovite 091-232-4949. Evo nas natrag i prije treće teme, samo kratka informacija. Hrvatske povijesne istine, broj 2, knjiga koja je izašla. Nemam još napravljen spot, pa zato ovako govorim. Možete je naručiti, evo ga, na telefon 099-3996-011. I dvije informacije za tribine idući tjedan. U Splitu, u utorak 19.3. u 19 sati, nadbiskupijsko sjemenište, kolega Ivica Marijačić i ja ćemo predstaviti Hrvatske povijesne istine. Dakle, Split, utorak 19.3. u 19. Dan ranije u Drnišu, 18.3. u 19. Gradska vijećnica grada Drniša. Biću sam predstavljanje knjige Hrvatske povijesne istine. Doktore Hebrang, dobili smo novog čelnika Dinama. Neki analitičari tvrde da je sa Zajecom Možemo dobio novog direktora i da je duboka država opet pobjedila. Pa ja osobno mislim da je to podvala ovih koji su izgubili izbore, a koje je predvodio gospodin kojeg su zvali Mumija, a o kojem sam rekao sve i njegova biografija o njemu govori sve. Oni su u tom natjecanju, demokratskom pod navodnim znacima, proturili tu vijest da gospodina Zajeca plaća Možemo, da mu daje stan, da mu daje auto i tako dalje. Naravno, za to nema nikakvih dokaza i o tome možemo raspravljati. Ja mislim da je situacija malo drugačija. Gospodin Zajec jest iz jedne hrvatske obitelji. Gospodin Zajec je više puta istaknuo, čitajte njegove intervjue, da je on Hrvat. Ali gospodin Zajec je Hrvat zagrebačkog tipa. To znači blagi, nježni, kompromisni. To znači Hrvat koji eto već od 2000. godine na ovamo bira ljevicu na vlast. Iako je rekao, ja nisam ni ljevičar, ni desničar. To je njegova, citiram njegovu izjavu. I zato ga ja svrstavam u tu jednu politički, ajmo reći, umirujuću strukturu. Šta sad on može napraviti kad je na ovoj poziciji? Sad je on odgovoran ne samo za rezultat utakmice, nije odgovoran samo za sastav momčadi, on je odgovoran za pojam koji Dinamo u povijesnom kontekstu ima u hrvatskom narodu. A Dinamo nam je bio pojam nacionalnog suvereniteta u doba kad nismo smjeli ići na Dinamove utakmice i kad smo dobivali od onih konjanika policijskih pendrekom po glavi. Kako se on sad može postaviti? Pa on ide jednom linijom koja bi rekao da je ipak mudra. On zna da ovisi o Možemo i Tomaševiću u velikoj mjeri. 30 miliona godišnje daje Zagreb za Dinamo stadion, pa 3 miliona za nogometnu školu. To su ogromni novci. A osim toga, gospodina Zajca čeka najveći iskorak Dinama, to je gradnja stadiona. U gradnji stadiona Možemo, koje su, nažalost, takvi Zagrepčani kakvi jesu, odabrali da vodi Zagreb, oni sad, nažalost, odlučuju o sudbini Dinamovog stadiona. Naravno da u cijelom mandatu nisu prstom mahnuli, sad pred izbore malo mašu kako će oni pomoći tome. Ali gospodin Zajec mora prema njima biti vrlo, vrlo oprezan. Jer ako uđe s njima u sukob, ode i stadion, ode i Dinamo, a vratit će se struja koju je jedva pobjedio. A to je struja gospodina Barišića
koja nije ništa drugo nego ostatak onih najgorih jugokomunističkih načina demokratizacije i izbora, gdje je on proveo takozvanu demokratizaciju, ali na taj način da ima 2/3 članova skupštine, a vi drugi imate 1/3. Ti drugi su navijači od kojih Dinamo živi. I šta je govorio? Za Zajeca govorio da je sluga Možemo, a za te navijače je govorio da su ulica. Pa neće nama ulica voditi klub. Pa ulica vodi i državu, pa narod s ulice su birači. Dakle, to je posprdni izraz za one koji imaju pravo da upravljaju s Dinamom. Zato ja mislim da je gospodin Zajec odlično rješenje, a pogotovo kad biramo između dva postojeća koja su bila, i da on mudro Možemo koalira u onoj mjeri u kojoj mora, da ne bi naštetio klubu kojem je sad na čelu. Da, apropo Tomaševića ovoga i utjecaja koji će naravno biti enormni, našao sam neke podatke, napokon su mediji počeli ovoga nešto govoriti o Tomaševićevim somnambulnim ovoga obećanjima. Dakle, Tomašević tvrdi da je njegova vlast do sada izgradila, ovo je samo digresija, 4 nova dječja vrtića, te da su obnovili i izgradili 16 zagrebačkih škola, a do kraja mandata, pazite, to je za malo više od godinu dana, planiraju se graditi još 10 novih vrtića i 5 škola. Prava istina da je Tomašević do sada zapravo tek tehnički otvorio 2 nova vrtića i 4 osnovne škole, sve su to bili projekti koje je naslijedio, koji su pokrenuti prije nego li on uopće došao na vlast. Oba dječja vrtića s kojima se hvali imaju natječajnu dokumentaciju staru 3 godine i njihova gradnja je pokrenuta puno ranije. Isto vrijedi i za 2 škole i njihova gradnja je pokrenuta prije Tomaševića. A druge 2 škole, on se hvali za 4, za njih je kamen temelja stavila ni manje ni više nego Jelena Pavičević-Vukičević. Unatoč svemu tome, Tomaševićem ovih dana hvali, nabraja škole, gradnje. Od 4, recimo, nova vrtića koje se planiraju završiti do kraja njegovog mandata, natječaj je samo za 1 pokrenula njegova vlast. Ali u tom ludilu medijskom ovoga, nedemantiranju, neistraživanju, ponavljanje laži, on ponavlja ove brojke, Kekinka ponavlja, Urša Raukar ponavlja, ljudi se zbune i vele stvarno, valjda su stvarno napravili 10-15 vrtića. Zar ste vi očekivali od Tomaševića da nešto napravi? Ne, ali sam očekivao od nekih medija da se prije toga pojavi. Jutarnji je sad prvi put pisao o tome, da se pojavi nekakva slika realna, stvarna, tog somnambulnog ludila 15, 16, 100 škola, mislim ništa. Na kraju jedan. Dobro, to su sad pred izborem u izvukli van. Pa Tomašević je čovjek koji u životu ništa nije napravio. Koji odluku u životu nije donio. Da, koji nema jednog dana radnog staža. On je plod Šoroševe financijske i političke politike i znamo da je bio financiran u onoj zelenoj akciji od Šoroša i da su dobro živjeli od tog novca, a Šoroš je investirao. Osnovao je svoju hrvatsku podružnicu 1992. godine u sred srpske agresije i do današnjeg je investirao preko 50 milijuna eura. U koga? U ovakve Tomaševiće. Dakle, u ljude niš koristi jer u životu ništa nisu postigli, nikakve struke, nikakve poslove u znanosti, u obrazovanju, u privredi. I oni su iznjedreni na površinu da šire tu ideologiju. I narod to nije prepoznao, nego ga izabrao. Pa to je najveći poraz zagrebačke populacije su prošli izbori. Apsolutno. I sad vi očekujete da on nešto gradi. Ali razarat može. Razorio je sve one obitelji koje su dobivale novac iz gradskog proračuna za roditelja odgojitelja. I ponosni su na to. I ponosni, da. I sad pazite, razorio je one obitelji koje imaju najveći broj djece. Pa to je direktni udar na hrvatsku državu preko uništenja. I to sad kad nam odlazi 200-300 i toliko tisuća ljudi. I ne samo to. Da, i ne samo to. Nego oni se hvale s time i kažu da će sad s tim novcem pomoći svim drugima. E, pomogli su sa 2 vrtića u cijelom mandatu. Da. Zajec, dakle, pozitivna ili negativna politička persona po vama? Evo, ipak da nastavim malo ovaj, pa ćemo se vratiti na Dinamo, naravno, koji je iznimno važan čimbenik. Ali, evo, sada je ožujak 2024. godine, prije 6 godina u ožujku 2018. Mi smo doživjeli jednu veliku, rekao bih, najdublju ideološku vrijednosnu veleizdaju, a to je da je potpisana, i to je bila jedna od većih drama uopće od 90. na ovom u Hrvatskom saboru, a pogotovo u HDZ-u, Istanbulsku konvenciju.
koja je predstavljena tada kao limunada sa istim tim bombardmanom, usprkos tome što je Hrvatska biskupska konferencija i Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti jasno rekla koje će to razorne posljedice imati. Tako da ja već duže vremena, kada je Tomašević i njegova agenda, ili momčad, na vlasti neprekidno naglašavam i pokušavam u javni prostor gurnuti i ponavljati jednu notornu istinu koju bi mogao jako dugo pričati, a to je da je isti gospodar i Plenkoviću i Tomaševiću i njegovoj ekipi. I sve ovo što je sad naveo profesor Hebrang, dakle rezultat je toga. Tada je došlo do najveće pobune u HDZ-u i iza toga je počelo i čišćenje HDZ-a. Jer su se u kampanji za Istanbulsku konferenciju i nakon oglašavanja... Kako je bilo 14 zastupnika? Da. Nakon... Nema ni jednog više danas. Da. Ali još je znakovitije i zato skrećem pozornosti na ovu kolumnu koju sam rekao. Dakle, jako puno ljudi u HDZ-u, dio je čestitih i poštenih, ali su paralizirani i neutralizirani svim ovim manipulacijama. Dijelom, ne bih rekao hranidbeni lancom, nego eksistencijalnom ucijenom. To oni jako znaju dobro raditi, koriste vrhunsku znanost, kako se ljude drži na uzdi, da stalno ne znaš, hoćeš sutra preživjeti, neće, hoćeš morati ispisati dijete sa fakulteta i tako dalje. Tako da je to potpuno, potpuno ista agenda. Ovo je sada šesta obljetnica i to je, rekao bih, najveća podvala ili veleizdaja u ovom dugoročnom vrijednosnom smislu. I oni su sada već institucionalizirali tu cijelu priču i izručili su svu našu vrijednosnu paradigmu, to znači i obiteljsku, kršćansku, humanističku i tako dalje, pod nadzor takozvane skupine Grevio, to znači jedne skupine iznimno obrazovanih žena, između 10 i 15 ima u toj skupini, u ime Vijeća Evrope, koja zapravo upravlja, naređuje, određuje... Praktički uvođene rodne ideologije. I oni to kontroliraju od mikrorazine, ovo vrtića, škola i svega ostaloga, idu u inspekciju i ovdje kad dođu, onda se nalaže dakle, i sa cijelom ovom skupinom ili Ergelom Tomaševićevom, jel, to je jedna skupina udruga koja je nevjerovatna količina novaca kad uđete u to koliko je utrošeno energije, truda, a i naših novaca da bi se upravo ovo događalo i razaralo. E sad, to je jedna druga priča oko će sigurno sada biti riječi i u samoj kampanji, obzirom i na ovu šestu obljetnicu i tragične posljedice praktične koje se događaju. Tako da ni ovo što ste vi sad pročitali, jel, dakle, otvorio je, ne znam, 5 škola, 10 vrtića, još će 58 sagraditi. Ali to je jednaka priča s kojom se služi i Plenković. Dakle, tu je druga označnica. Vidjeli ste, jel, dakle, koliko je onda toga podijelio umirovljenicima i slično. Dakle, niko ne govori da su sve cijene, ona košara životna, barem 100% otišla gore, da on sa nekakvih 10-20 eura kupuje umirovljenike da čine veleizdaju svojoj djeci, svojim potomcima, svojim naraštajima. Ja se nadam da će umirovljenici kao najbrojnije, najstabilnije, ali i najmudrije tijelo, da se neće dati podkupiti sa tom crkavicom, kako bih rekao, jer će time izručiti zapravo buduće svoje potomke. Ovi koji su rođeni. E, sada se vratimo na Dinamo. Dinamo ima strahovite dimenzije, a opet se sve svodi na reprezentaciju. Takva je, da ulazimo sad u genezu, ali dakle, Dinamo je bio generator hrvatske nogometne reprezentacije koja je, rekao bih, ostala nam je to jedna od najvažnijih, najmasovnijih, najinteresanijih institucija. Isušena je močva. E sad, dakle, ja se zaista sjećam isto kao i Andrija, kao jednog vrsnog, vrlo pametnog, rekao bih, igrača koji je zadnji čovjek, dakle, kogod je to gledao. Dakle, on je bio sjajan nogometaš i to je potpuno neupitno. Međutim, isto se tako slažem i tu zadržavam taj oprez, obzirom na tu dubinsku igru koja se događa, dakle, od 2013. kad je Jovanović najavio isušivanje močvare. Od tada možemo pratiti tu operaciju. Evo, nakon 10 godina uspjeli su. Kojoj mislim da Zajec, koji je vrstan nogometaš i bavi se svojim poslom, mislim da je potpuno, potpuno neupućen u koju je igru uvučen. E sad, hoće li ga taj krug opkoliti? A oni to znaju jako dobro raditi i, kako to znanstvenici kažu, kondicionirati, to znači usmjeravati njegov fokus od onoga bitnog na nebitnog. I to je jedna tehnologija koja je nemoguća ako niste educirani, školovani, zato ko to ne... Dakle, prepoznati, kao što neki liječnik, poput Andrije Hebranga, dakle, može neku bolest dijagnosticirati, mi ćemo gledati, nećemo shvatiti da i tek kad budemo umirali, vidit ćemo i kad je kasno, prepoznat ćemo. Tako da bih ja ipak ostao kod one racionalne, dakle, podijelima i presuđujte sve komplimente, dakle, Zajecu kao nogometašu, kao čovjeku, kao vlatu. To nije sporno, ali dakle, on sada nosi, rekao bih, preveliki teret i jako je bitno, dakle,
koliko će on dakle u tom okruženju ili već potpuno opkoljen, jer je ta njegova karizma i Hrvatska i nogometa dakle u funkciji zloporabe. Ja bih rekao da sigurno je, to su veliki novci dakle u igri, u nogometu, a pogotovo u Dinamu, puno je tu onih koji su zinuli na to i ne znam hoće li moći i Bad Blue Boysi, koji su bili izmanipulirani u vezi sa Grčkom i neutralizirani na neki način sa cijelom tom grčkom pričom, da bi se ovo događalo i da bi se zapravo lakše prošlo u Dinamu. Prema tome, vidit ćemo, zato da evo našeg zajca... Ivica zaslužuje podršku. Pogotovo oprez da ga ne zlorabe u tom. Ivica, ja sam pažljivo slušao njegovo prvo obraćanje i pročitao. On je rekao da će Dinamo biti gospodski, pošteni i purgerski klub. U cijelom obraćanju nije upotrijebio riječ hrvatski. To može biti slučajno, to se može podrazumijevati, ali u ovoj situaciji gdje se hoda po jajima od delikatnosti svega, meni se čini da je ispustiti riječ hrvatski znakovito. Odlično. Čujte, ja Zajeca pamtim kao vrsnoga igrača, inače ne pratim ja uopće toliko dubinski nogomet da bi mogao neki relevantan sud reći, ali ono što površno znam jest da on nema iza sebe nekih velikih menadžerskih i nekih upravljačkih rezultata. Ali kao igrač je zaista bio vrstan i prešao na neki način u legendu. Ono što će se dogoditi, to ćemo naravno tek vidjeti. Ne mogu ja a priori biti optimist da neće orjunaški krugovi iskoristiti ovu promjenu u Dinamu i za destrukciju nogometa ne samo u klubu nego i prema reprezentaciji u smislu nastavka te destrukcije. Vidio sam nedavno, dakle u tom površnom praćenju svega, vidio sam nedavno njegovu izjavu, dakle gdje se htio ne samo narugati, nego i kritizirati bivšeg Hajdukovca i reprezentativca Roberta Jarnija, koji je izjavio da bi u slučaju Dinamo i Betisa navijao za Betis, što je izazvalo skandal u cijeloj hrvatskoj javnosti, po mom mišljenju dijelom i s pravom. A s druge strane, čovjek je igrao za Betis, pa se možda i može razumjeti. I sad se javlja Zajec koji kritizira tu izjavu i ja sad očekujem da će biti na tragu nekakvog moga mišljenja. Međutim, on kaže u sljedećoj izjavi da bi on u slučaju utakmice Hajduka i Panathinaikosa, jel se tako kaže, navijao za Grke za Panathinaikosa. Dakle, što sad kritiziraš ti, Jarnija, ako isto ti misliš. I onda sam shvatio da čovjek ima problem, čini mi se, sa nečim što nije njegova oblast, dakle, možda s kognicijom ili s kognitivnim sposobnostima, ali on je nogometaš i previše očekujemo od nogometaša. Znate, kad je Hegel dolazio u restoran i vidio prljav stolnjak i stalno kritizirao konobara te ovo, ne valja te pepeljara ovako, neuredna te ovo. A onda je sam na kraju nakon 3 dana zaključio. Ja previše očekujem od njega. Kad bi on bio to što ja mislim, onda on ne bi bio konobar. Tako i ja u slučaju nogometaša. Da, odličan kraj. Ništa, došli smo do samog kraja. Evo, dakle, ja sam očito jedini optimista što se Zajeca tiče. Ne, ali primijetio sam da nije rekao riječ hrvatski. Dakle, gospodski, burgerski i to sigurno nije. I pošteni. Oprostite, pa Dinamo je hrvatski. Ako ovisite... Nisu vas tukli zbog purgeraja i gospoštine, nego zbog hrvatstva Dinamo. To bi trebalo biti na prvom mjestu. Pa da. Ako ovisite o jednom Tomaševiću, onda H od Hrvatske ne smijete spomenuti. Možda je to mudro. U ovom trenutku. Ja bi za njegov alibi ipak jednu stvar rekao. Uzeo je svoj tim jednog velikana Dinama, to je gospodin Šokota. Šokota je u svojoj izjavi izrijekom spomenuo Dinamo je i hrvatski klub. Dakle, možda ga je uzeo baš zato da pokaže šta misli o svemu tome. Vrijeme će pokazati. Dobro, to bi značilo da je Zajec veći od Čerčila, ako je tako mudar da osvojimo. Ali dobro, možda... Na terenu je pokazao da je. Na terenu je bio vrhunski igrač. Ja imam ipak primjedbu na vaš obzir da se slažemo sve što ste rekli i vi, ja proširio, dopunio ili dodao, o Tomaševiću, da vi očekujete da će on stvarno nešto napraviti u korist Dinama.
Tomašević. Dakle, u tim silnim obećanjima prema tome... Nikad to nisam ni pomislio. Ne bi bilo mudro prilagođavati... Ja se nadam da gospodin Zajec mora preživiti smjenu Tomaševića. To je cilj moje izjave. Evo, Ivica, to su ovoga, Dinamo Večakule, ovoga, Dinamovce jako žulja. Ko je došao, ko nije došao, pa evo, to je ta tema. Ima li nešto novog u Hajduku, kad smo već kod Dinama i Hajduka? I tamo su uvijek previranja i uvijek neka... ovoga, nije, ja sam vam rekao, za mene nogomet nije uopće sudbonosna djelatnost. Dakle, on nije čak, ne samo da nije primarna, ne samo da nije sekundarna, on je tek tercijarna djelatnost i ja mu ne pridajem tako sudbonosno značenje. Ali, priznajem da u određenim okolnostima kakve su naše, on može imati političku snagu kroz navijače, kroz igrače i da političke strukture to koriste. Bitno je da one to ne zlouporabe, kao što sam zadnji put govorio. Dakle, ni u slučaju Dinama, ni u slučaju Hajduka, a ja sam inače fanatični navijač hrvatske reprezentacije. Da. Dobro, ali možda ipak ta rješenja. Evo, tu se očito ne slažemo i dobro da se ne slažemo. Dakle, nogomet u svijetu, pa i u Hrvatskoj, je jedan od najvećih biznisa. Znademo da je biznis iznimno utjecaj na politička i druga događanja. Nogomet je samo najvažnije. Jeste, ali nije sudbalno, se neće ne umrijeti. Najvažnija sporedna stvar. I ne bi Jovanović isušivao močvaru, je pokrenuo i taj proces traje vrlo sustavno do dana. Da, uz ogradu, nažalost. Došli smo do samog kraja. Hvala vam lijepo na sudjelovanju. Gospodine Marijaču, hvala i vama. Mi se vidimo za par dana u Splitu. Poštovani gledatelji, evo ga, bio još jedan pres klub. Nadam se da ste ovaj put čuli nešto što niste znali i naučili nešto o čemu niste znali previše. Smisao pres kluba je da otvara sve one teme o kojima drugi uglavnom šute. Vidimo se idući tjedan, do onda moje poštovanje.